Zbog sudjelovanja SDSS-a u vlasti proteklih 20 godina, politike, geopolitike i ideologije tzv. Srpskog sveta snažno su se infiltrirale u Hrvatsku državu do razine hrvatskih institucija. Baš zato je bilo moguće da se kroz sve godine financiraju novosti koje izruguju Domovinski rat i Hrvatsku državu. Financiranje toga tjednika iz državnog proračuna jednostavno mora prestati. No, buduća bi se vlada morala pozabaviti i rasvjetljavanjem drugih povijesnih događaja koji i danas opterećuju hrvatsko društvo i Hrvatsku državu. Nema te ideje budućnosti koja bi u narodnim redovima mogla imati snagu prošlosti, zapisao je povjesničar dr. Milan Šuflaj. Povijest nije samo učiteljica života, nego je lux veritatis, svjetlo istine. Bez rasvjetljene prošlosti nema sigurnog puta u budućnost. George Orwell davno je u noveli 1984 zaključio: oni koji kontroliraju prošlost, kontroliraju budućnost. Oni koji kontroliraju sadašnjost, kontroliraju prošlost. Mnogi su Hrvati zasićeni povijesnim temama do razine prijezira prema istima. Zašto je tome tako, nije teško zaključiti. Ovim su se temama, nažalost, umjesto historiografa, dakle znanstvenika, javno ponajviše bavili ideološki mistifikatori i politikanti, kojima nije u interesu utvrđivanje povijesne istine, nego njezino daljnje prikrivanje. Rasprave o povijesnim temama nerijetko su se koristile kao sredstvo međusobnih političkih obračuna. Izostala je ozbiljna povijesna rasprava i toliko spominjano suočavanje s prošlošću. Utvrđivanje povijesne istine i zdrav odnos prema prošlosti predstavljaju nužan preduvjet za izgradnju zdrave budućnosti. Za Hrvatsku je od iznimne važnosti da se okrene budućnosti, taj dio svatko normalno potpisuje, ali se prošlost ne može i ne smije pustiti. Ako vas netko pokrade, hoćete li pustiti prošlost i sutra ga ponovno pustiti u vaš obiteljski dom? Naravno da nećete. U kontekstu suvremenih ugroza za Republiku Hrvatsku, od kojih neke dolaze iz starih i dobro nam poznatih istočnih paralela i meridijana, raščišćavanje s prošlošću, ako smo imalo ozbiljna država i društvo, jednostavno nema alternative. Da je tome tako pokazao je nedeljni velikosrpski miting u Donjoj Gradini, gdje je takozvani srpski svet, ili možda je preciznije reći polusvijet, komemorirao žrtve Jasenovačkog logora. Kako je priliči ovakvim događanjima naroda, na skupu su bili renomirani velikosrpski udarnici. Uz notornog Milorada Dodika bio je tu novi predsjednik srpske vlade Miloš Vučević, kao i visoki predstavnik takozvanog srpskog sveta za Crnu Goru, bivši četnički vojvoda i predsjednik Crnogorske skupštine Andrija Mandić. Na skupu, koliko znamo, nije se pojavio Milorad Dodik. Vjerojatno je održavao parastos zbog toga što njegova stranka više nije član vlade. Dodik je ostao vjeran svojim tezama o gorilijunima pobijenih Srba. Hrvati su, rekao je ovaj balkanski primitivac, ubili 700.000 Srba. Hrvate je ovaj prijatelj bombardera s Pantovčaka proglasio kolektivno zločinačkim narodom. Miloš Vučević, kojega na mjesto predsjednika srpske vlade instalirao Aleksandar Vučić, otišao je korak dalje u iskazivanju velikosrpske patologije. On je pa govorio o nekakvim podzemnim gradovima smrti i o tome da su se, pazite sad, od dječjih leševa pravili sapuni. Vučević smatra da narod koji je to prošao ne može biti narod dželata, nego narod žrtve. A što bi drugo Srbiji mogli biti nego jedino žrtve i vrsni bajkopisci. I Dodik i Vučević na skupu su negirali genocid u Srebrenici. A kako bi sve dobilo dimenziju više, na skupu se ukazao i Gideon Grajf, žirovski povjesničar koji podupire tezu o tome da je Jasenovac bio imperij smrti, gdje je, kako je svojedobno rekao, postojalo 57 načina ubijanja žrtava. Siguran sam da ih u Auschwitzu nije bilo toliko. To je svjetski rekord. Nema takvog nečeg u povijesti čovječanstva, rekao je ovaj propagandist koji za svoje sulude teze dobiva pozamašne velikosrpske honorare. Honorari doduše jesu tu, no ugled u znanstvenoj zajednici, osobito ono izraelskoj, mu je ravan nuli. Ne samo da ovaj iznosi nebulozne i nedokazive tvrdnje o Jasenovcu, nego također negira genocid u Srebrenici. Svijet za novac, novac ni za što. Nejednom rekao je Vučićev propagandist Milomir Marić da se istina mora platiti. O kakvoj ovdje istini riječ, svatko može sam lako zaključiti. Čak je pakračko-slavonski vladika Jovan Čulibrk nedavno rekao da je preuveličavanje srpskih žrtava u Jasenovcu državni projekt. Retorike iz Donje Gradine ne bi se posramio ni najgori velikosrpski ološ koji je stupio na političku scenu krajem 80. godina i pravio verbalnu topničku pripremu za sve kasnije zločine, od Vukovara do Srebrenice. No i ovaj događaj nam ukazuje na to da Hrvatska mora istražiti povijesnu istinu o logoru Jasenovac. Jasenovački mit u vremenu Jugoslavije koristio se kao sredstvo očuvanja Jugoslavije i sprječavanja hrvatskog osamostaljenja.
Riječima jugoslavenskog generala Jefte Šašića bio je taj mit kohezivno tkivo Jugoslavije. Jasenovački mit bio je instrument kojim se onemogućavala svaka pomisao postojanja Hrvatske države. Ako su nam Hrvati pobili 800.000 ili milijun ljudi, onda oni kao zločinački narod ne mogu imati svoju državu. Odlično anticipirajući događaje koji će uslijediti krajem 80-ih, odnosno početkom 90-ih godina, kad je diljem Srbije započela masovna propaganda o jasenovačkom mitu, kao sredstvo velikosrpske mobilizacije za dolazeći rat, Tuđman se upitao i to, nema li sustavno uveličavanje jasenovačkog mita svrhu stvaranja crne legende o povijesnoj krivnji čitavog hrvatskog naroda koju tek valja ispaštati. Jasenovački mit i danas Srbi koriste kao polugu strateškog klevetanja hrvatskog naroda na međunarodnoj razini. Time takozvani srpski svet pere i vlastite monstruoznosti iz 90. godina. Psiholozi bi pojam projekcije mogli detaljno studirati na primjeru psihopatologije velikosrpske politike. Tvrdnje koje o Jasenovcu iznose velikosrbi i njihovi propagandisti ne mogu se ničim argumentirati. No davno je govorio otac srpske nacije Dobriša Ćosić o tome da im je laž najviše pomogla u njihovoj povijesti. Dodao je da lažu stvaralački, maštovito i inventivno. No i mnogi su domaći takozvani antifašisti izgradili karijere na legitimiranju jasenovačkog mita i borbi protiv ustaških zmija i dinosaura. Oni danas doduše navode 10-ak puta manje brojke nego velikosrbi, ali su do 90. bili na istim pozicijama i ciframa. Istraživanja posljednjih godina, utemeljena na dokumentima, a ne velikosrpskim lažima i nebulozama, ne samo da demantiraju srpske bajke o broju žrtava, nego i one službene koje ističe javna ustanova spomen područje Jasenovac. Naravno da se ne može negirati da nije bilo uopće žrtava, no većina imena na službenom popisu nisu vjerodostojna, kao što su matematički pokazali Nikola Banić i Mladen Kojić u knjizi Jasenovački popis. No tko zna, možda sutra i matematika i statistika postanu fašističke znanosti i iskaz povijesnog revizionizma i neustaštva, da parafraziramo naslov knjige jednog poznatoga takozvanog antifašističkog povjesničara. Kad se dokaže da neka žrtva nije poginula u Jasenovcu, brže bolje pronalaze se nove žrtve kako bi se trajno održavao navedeni broj, jer ovaj očito predstavlja minimum kako bi se Hrvate držalo trajnim krivcima. Riječ je o neviđenom primjeru znanstvene korupcije i krivotvorenja podataka, koji bi u svakoj normalnoj državi imao sankcije s obzirom na to da se ovdje navodno radi o znanstvenoj ustanovi. Kako je krenulo, za 50 godina bi se i Manolić mogao naći na popisu jasenovačkih žrtava. Očito je da postoje minimalne brojke potrebne zagovornicima jasenovačkog mita kako bi se tim mitom kao bićem moglo udarati po hrvatskom narodu, to jest mrskom hrvatskom nacionalizmu, ali ujedno dobiti i opravdanje za blajburšku topografiju smrti u svibnju 1945. Rušenje jasenovačkog mita od fundamentalne važnosti kako bi se otkrila istina o ovome dijelu hrvatske povijesti, kako bi se delegitimirali mitovi i crne legende o hrvatskom narodu koji se danas provlače po zapadnim medijima, ali je njegovo rušenje krucijalno i za popravljanje odnosa između hrvatskog i srpskog naroda. Dakako, bez iluzija da u Beogradu žele utvrđivanje prave povijesne istine. Jasenovac velikosrbima ostaje glavna toljaga za udaranje po Hrvatima. On je samo jedno dijete kulta ugroženog Srbina, kao što je to sada već mit o Oluji, kao u najvećem etničkom čišćenju nakon Drugog svjetskog rata. Hrvatima i Jasenovcu potrebna jedino istina. Ona će se kad tad doznati. Ili da parafraziramo blaženog Alojzija Stepinca, sve što živi od laži će i umrijeti.